Međunarodni sajam privrede od Mostara je danas napravio centar regiona. Nakon dvogodišnje pauze zbog pandemije koronavirusa, Mostarski sajam ponovo je otvorio svoja vrata za sve posjetioce. Otvorenju sajma prisustvovali su važni gosti iz regionalnog političkog miljea, uključujući i mađarskog ministra vanjskih poslova Petera Sijarta i premijere Srbije, Hrvatske i Federacije. Mostarski sajam privrede bila je idealna prilika da se na marginama sastanu regionalni politički predstavnici, ali i da se hrvatski premijer Plenković ponovo osvrne na pitanje legitimne zastupljenosti Hrvata u Bosni i Hercegovini. Mostar je danas domaćin regionalno najvećeg 23. međunarodnog sajma privrede. Kao i svaka manifestacija, tako i ova nije mogla proći bez političara i političkih sastanaka. A gdje su prisutni političari sa sve tri strane, tu je i prebrojavanje krvnih zrnaca. Nažalost, ovdje dolazimo uvijek sa istim zaključkom da je položaj Srba ovdje zaista težak, nezahvalan, da se ništa ne pomjera i ništa ne čini na tom planu. Tako da kad čujem prigovore kako se recimo Bošnjaci ili Hrvati imaju tretman u Republici Srpskoj, to je maltene dječja pjesmica kako je priča ovdje. Mađarska je ovogodišnji partner ovog sajma i kao njen predstavnik u Mostar je došao ministar vanjskih poslova i trgovine Peter Sijarto, koji je na marginama sajma održao sastanak sa Draganom Čovićem, a potom i sa Miloradom Dodikom i Zoranom Tegeltijom. Sijarto je nakon sastanaka poručio da zvaničnici Evropske unije trebaju razgovarati sa Dodikom, a ne uvoditi mu sankcije. Nama je u interesu da na Zapadnom Balkanu vlada mir i stabilnost, ali smatramo da se sankcijama to ne može ostvariti. Zbog toga političare u Evropskoj uniji molim da ne razgovaraju o predsjedniku Dodiku, već da razgovaraju s njim, jer će tako razumjeti ovdašnju situaciju. Evropskim političarima bi bilo prijeko potrebno da razumiju situaciju u regionu i Zapadnom Balkanu. Nakon što je sajam zvanično otvoren, nisu prestale političke teme, ali se o privredi počelo razgovarati. Ovaj sajam ima svoju veliku tradiciju, ima svoju važnost, mjesto razmjene informacija, mjesto stjecanja novih iskustava, mjesto sklapanja partnerstava, ugovora i naravno unapređenje gospodarske suradnje i trgovinske razmjene Bosne i Hercegovine i njenih gospodarskih subjekata. Naš region je relativno mali. Tako da sve ono što mi zajedno možemo da uradimo direktno doprinosi tome koliko dobro živimo svi mi u regionu, bez obzira na državu u kojoj živimo. Jer svaka nestabilnost u regionu direktno se odražava na sve nas. Premijer Federacije Bosne i Hercegovine Fadil Novalić je spojio politiku i privredu i tako dobio rezultat u kojem je ekonomija u Federaciji Bosne i Hercegovine na najvećoj razini u historiji. Ponovo nam se vratio sajam u Mostaru. Nekako to korespondira sa povratkom naše ekonomije u performanse u predpandemijsko vrijeme. Realni bruto društveni proizvod koji smo ostvarili mi u federaciji, koja je inače mali ekonomski prostor, oko 2 miliona ljudi, je 7,5%, najbolji u zadnjih 20 godina. Međunarodni sajam privrede trajaće 5 dana. Organizatori za to vrijeme očekuju oko 60.000 posjetitelja, a na sajmu će se predstaviti preko 750 izlagača iz 20 zemalja svijeta.